Polako se slažu karte za novu sezonu u nogometnom klubu Marconija. Nakon uspješnih kvalifikacija u novu drugu Hrvatsku nogometnu ligu, koja je treći rang natjecanja, uprava kluba, predvođena predsjednikom Dubravkom Galovićem, krenula je u slaganje igračkog kadra, te je nakon uspješno odrađenog posla u drugom dijelu sezone osigurala ostanak trenera Roberta Špehara. Postigli sporazum o daljem nastavku, odnosno vođenju momčadi nogometnog kluba Marconija, u predstojećoj sezoni 22-23, znači u sklopu druge nogometne lige sa gospodom Robertom Špeharom. Ja mu i ovaj puta javno čestitam i želim naravno puno sreće, neću reći u bijeloj crnom svijetu, ja to tako govorim ovih dana, mislim da je to pravi naziv. Da ćemo održati evo jedan trend koji smo uistinu jedan sjajan rezultat koji smo postigli ove godine. Na samom početku bi se naravno zahvalio na povjerenju upravi kluba i predsjedniku kluba. Nisam razmišljao puno da li ću nastaviti suradnju ponuđenu sa Marconijom. Želim svojim primjerom pokazati odmah na startu i pokazati svima da prvi ja krećem u tu priču. Na konferenciji za medije zahvalilo se igračima koji su ostvarili ovaj uspjeh, a govorilo se i ovoljetnim pojačanjima. Zadržani su gotovo svi igrači od prošle sezone, a do sada je bilo i nekoliko zvučnih noviteta. U redove bjelocrnih osigurali smo već neke igrače, uspostavili smo dogovore. Riječ je o stoperu Mislavu Doganu koji je do sada igrao u nogometnom klubu Đakovu, Ivanu Blatančiću koji je igrao zadnju godinu u Slaviji iz Pleternice, inače prvi strilac sa 23 postignuta gola. Tu je povratnik naš u klub Karlo Krijan, vratar iz nogometnog kluba Osijek 2, dijete Marsonije. Nisu to jedina pojačanja, a računa se i na mlađe te iskusne igrače. Danas smo objavili da nam u napadački red dolazi kolega iz Bosne i Hercegovine koji je igrao zadnji godinu u Radniku iz Biljina, gospodin Ermin Husembašić, i od mlađih igrača je potvrđen Antoniju Svrzlić koji je do sada nastupao posljednju godinu u Slavoncu iz Bukovlja. Puno mladih igrača smo promovirali u ovoj prošloj sezoni, to je jedan veliki plus jer sad u ovoj sezoni moraju igrati tri mlađa svih 90 minuta, mislim da smo tu u jednoj maloj prednosti. Naravno, trebat ćemo i iskusnijih igrača, kvalitetnih igrača, to je ipak jedna velika i viša razina nego u prošlosti. Osiguran je i ostanak zimskih pojačanja Selmira Mahmutovića, Marka Ristovskog, Mihajla Marića i Dine Lihića. Još jedno zimsko pojačanje, Lukas Rošić, napustio je klub, dok je Marku Žuljeviću izvjestan prelazak u Slaven Belupo, koji je u najvišem rangu natjecanja. Lukas Rošić, on je potvrdio odlazak svoj, a Marko Žuljević, kako ste pratili u medijima, on je u nekakvim načelnim dogovorima sa Slavenom iz Belupa, prvoligašom, što je sigurno na neki način i čast nama i jedna ocjena kvalitetnog rada ovog kluba i uspjehu da je jedan igrač iz četvrtog praktično sada, odnosno trećeg stupa natjecanja, završi u prvoj ligi. Znači to je jedan postavak za sve igrače. Žuljeviću zaista zaželio sve najbolje u nastavku karijere. To je jedna velika stvar i za NK Marsoniju kao klub i za mene kao trenera da smo uspjeli da je ta momčad i ti rezultati iznjedriti jednog igrača koji se probio u prvu ligu. Ja mislim da on taj kvalitet ima i nadam se da će to i tamo dokazati. Za sve klubove njih 16 ova je liga nova, a čine ju klubovi iz cijele Hrvatske, od Osijeka na istoku do Jadran Luke Ploče na jugu zemlje. Nova je liga, jednostavno puno je tu klubova koji su došli, vi znate da je 5 klubova ispalo iz druge lige ove godine, a da su u sastav isto ušli najuspješniji iz 5 regija. Prema tome, iako je nova liga, mi ju ne želimo podcijeniti, apsolutno smatram da je to dobar potez, da je to jedna dobra uvertira za najviše rangove natjecanja za prvu ligu i nacionalnu hrvatsku nogometnu ligu. Ova liga je treći rang natjecanja u hrvatskom nogometu, sada jedinstvena liga. Tu su ekipe iz druge lige koje su ispale, ozbiljne ekipe koje će se sigurno htjeti što prije vratiti u viši rang. Tu je
puno ekipa ovih naših što su igrali s nama, evo iz Slavonije, i sa Jadrana, iz cijele Hrvatske, to će biti zaista jaka, kvalitetna liga. Nova sezona počinje 20. kolovoza, a domaće utakmice Marsonija će i dalje igrati na terenu stadiona Stanko Vlajnić Dida do kraja radova na tribini stadiona kraj Save. Koliko imam informacije, znači krajem godine će biti završeni svi građevinski radovi na uređenju službenih prostorija i tribina na stadionu Marsonije, na stadionu za Savu. Za sad imamo takva obećanja, a ako možda to i bude kasnilo nešto, nikakav problem, znači mi uvjete za natjecanje u gradu na istoj lokaciji na Stanku Vlajnić Dida jednako imamo. Službeno okupljanje Marsonije i prva prozivka je 15. srpnja, a uz prvenstvo Marsonija ove godine igraće i natjecanje kupa koje shvaća jednako ozbiljno. Daću sve da sve igrače kako koji bude dolazio, da što prije se ekipiramo, da možemo provesti jedne dobre, kvalitetne pripreme i onda naravno nošeni našim navijačima, našom legijom koja nam je zaista bila onaj 12. igrač na svakoj utakmici u prošloj sezoni. Nadam se da ćemo mi svojim primjerom, svojim zalaganjem, svojim igrama i dalje imati tu podršku. Sve manje vremena do početka nove sezone, a dosadašnji potezi ovog ljeta pokazali su smjer u kojem gleda Marsonija prema višim rangovima natjecanja gdje i pripada.